Govorite. Dečki, danas je u fokusu vruća glasina na europskom tržištu o lijevom beku Borni Barišiću. Prema informacijama koje stižu iz Turske, Dinamo drži igrača na oku, ali postoji prepreka. Trabzonspor, sadašnji Barišićev klub, želi raskinuti ugovor s njim, ali se suočava s poteškoćama zbog visoke plaće sportaša. Je li Hrvat na putu prema novom izazovu? Ostanite ovdje u videu i saznajte sve detalje i novosti. Ostavite like, pretplatite se na kanal i aktivirajte zvono. Učinimo to. Tko je Borna Barišić? Borna Barišić je 31-godišnji hrvatski lijevi bek poznat po kvalitetnim ubačajima i sposobnosti podrške u napadu. Nakon impresivnih razdoblja u Rangersima, gdje se istaknuo kao jedan od najboljih bočnih braniča škotske lige, stigao je u Trabzonspor tražeći novi izazov. Unatoč svom talentu, čini se da se Barišić nije uspio afirmirati kako se očekivalo u Turskoj. Problemi s prilagodbom i visoki troškovi njegove plaće možda pridonose spremnosti Trabzonspora da raskine ugovor. Interes Dinama. Dinamo Barišića vidi kao rješenje za pojačanje lijeve strane obrane. S međunarodnim iskustvom i napadačkim sposobnostima bio bi snažan dodatak momčadi. Nadalje, Barišić sa sobom nosi iskustvo igranja u europskim natjecanjima, što bi moglo biti dragocjeno za Dinamo. No, hrvatski klub treba riješiti zastoj s Trabzonsporom i prije svega uvjeriti Barišića da prihvati financijske uvjete koji su u skladu s njegovom proračunskom realnošću. Problem s Trabzonsporom. Trabzonspor se pak želi riješiti Barišićevog ugovora koji očito opterećuje klubske financije. Igrač još uvijek ima ugovor na snazi, no njegova visoka plaća bila je prepreka sporazumnom raskidu. To Trabzonspor stavlja u delikatnu poziciju. Jednostrani raskid mogao bi stvoriti dodatne troškove, a transfer u Dinamo mogao bi biti rješenje za financijsko olakšanje. Pitanje je hoće li Dinamo platiti Barišićevu plaću ili bi igrač pristao na smanjenje plaće kako bi se olakšao posao sljedeći koraci. Barišićeva budućnost ovisit će o 3 glavna faktora pregovori Trabzonspora i Dinama. Turski klub treba odlučiti hoće li olakšati igračev odlazak. Morat će se razmisliti o Barišićevoj plaći, hoće li prihvatiti smanjenje plaće kako bi njegov transfer bio održiv. Ostali zainteresirani, ako se za igrača zainteresira neki drugi klub, to bi moglo zakomplicirati ili ubrzati pregovore s Dinamom. Utjecaj na Dinamo. Ako Barišić doista dođe u Dinamo, mogao bi donijeti razinu iskustva i kvalitete koja će ojačati lijevu stranu obrane. Za klub koji se želi natjecati na visokoj razini, posebice u europskim natjecanjima, potpisivanje igrača poput Barišića bilo bi strateško. Pa, dečki, što mislite, bi li Borna Barišić bio dobar potpis za Dinamo? Ili mislite da bi visoka plaća mogla učiniti ovaj posao neizvedivim? Ostavite svoje mišljenje u komentarima. Ostavite like, pretplatite se na kanal i aktivirajte zvono kako ne biste propustili ni jednu novost s nogometne tržnice. Hvala na slušanju i vidimo se sljedeći put.